Vina s tla Zlatne doline iznimno su kvalitetna. Plodonosno Kutjevačko vinogorje daje obilje bijelog grožđa, no tu uspijevaju i crne sorte. Obitelj Mihalj iz Kutjeva njeguje tradiciju uzgoja grožđa i proizvodnje vina već 60 godina. Ovi priznati proizvođači prvoklasnih vina dugogodišnji su klijenti Zagrebačke banke, a naš je gost Branimir Mihalj. Evo, tako je, cijela obitelj uključena u proizvodnju vina. Otac je to naslijedio od djeda, otac je inače stomatolog. Tako svi nekako to sudjelujemo na svoj način. Poslije vrijeme se ja najviše involviram u ovaj posao. Naše područje, vinorodno područje, najpoznatije po graševini. Tako smo 2010. godine, na Vinoviti 2010. godine, za graševinu 2008. godine imali smo najbolje hrvatsko vino u regiji i ujedno smo bili šampioni Zagrebačkog velesajma. Kažu da vino na kraju poprimi nekakve posebnosti tih, to jest karaktere ljudi koji ga rade, pa tako je to i kod nas. Uz tu graševinu isto radimo jednu kasnu berbu Rajnski Riesling, pa ledene berbe Traminca. Zatim radimo portugizac kao nastavak proizvodnje mog djeda i radimo Cabernet Sauvignon i Merlot. Za sad imamo izvrstan odnos sa Zagrebačkom bankom i super smo zadovoljni s tim ljudima koji rade pri Zagrebačkoj banci. Ponekad nas dođu čak i posjetiti i nadamo se da ćemo i u budućnosti imati izvrsne uspjehe s njima.